uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu Hrvatsku ni za što. U današnjoj Hrvatskoj ključni činitelji vlasti su klasični dezerteri. Činjenica da su naši ljudi u Slavoniji, Banovini, Lici i Dalmaciji svojom krvlju branili i obranili svoju domovinu, te da su danas ti isti ljudi i njihova djeca primorani napuštati svoje domove, jest ljudska i nacionalna tragedija kojoj smo se dužni suprotstaviti. Uspostavom vladavine prava i funkcionalnim pravosuđem s političke scene nestaće više od 80% aktera. Ni Plenković, ni Kalmeta, ni Šeks, ni Pupovac, ni Peđa Grbin, ni Zoran Milanović, a ni Radimir Čačić ili Boris Miletić ne mogu proći filter transparentnosti. Mi hrvatskim građanima poručujemo da borba za uspješnu Hrvatsku nije izgubljena. Uvjerena sam da ćemo smoći snage te probuditi obespravljenu i poniženu Hrvatsku da digne glas, da bude ravnopravna nacija s drugim europskim nacijama, jer mi nemamo druge domovine. Hrvatska je naš jedini dom.